Pozdrav, dragi ja sam Katarina. I a, nedavno sam na Instagram stavila pitanje da mi zapravo vi predložite neke teme o kojima bi htjeli da ja pričam na svom kanalu. I dobila sam jedan upit o tome da pričam zapravo o klasicima i o tom nekom strahu možda koji ljudi imaju od a, književnih klasika. Tako dakle, da ja definitivno nisam završila književnost, ali dalje volim svako toliko pročitati neki klasik i definitivno ne mislim da je važno da ste završili književnost da bi mogli uživati u klasicima. Tako dakle, da sam ovaj video posvetila nekim romanima koji spadaju dakle, u kanon za koje mislim da ćete se definitivno u njima lako snaći. Mislim da su vam to dobre knjige za uvod, dakle za neki ulazak u um, klasičnu književnost. Tako da možemo krenuti od Jane Austen. Što se tiče njenih romana, predložila bih vam ponosi predrasude, iako zapravo što se nje tiče, mislim da možete čitati sve. Um, što se tiče samog jezika i tematika, nije komplicirana, definitivno vam daje u vidu neko drugo društvo, neki drugi mentalitet, neki drugi trenutak u vremenu. Dakle, ponosi predrasude imamo gospodine i gospođu Bennett koji imaju pet kćeri, koje su sve neudate i njihova je majka opsjednuta time da ih uda jer u trenutku kad njihov otac umre ostaće bez imanja, odnosno njihovo imanje odlazi rođaku. Blizu njih doseljava se gospodin Bingley sa svojim um, sestrama, prijateljima i među njima je naravno gospodin Darcy te oni odlaze, Benetovi odlaze na bal od gospodina Binglija, gdje Elizabeth upoznaje Darcia, međutim on zaključuje da ona nije um, dovoljno um, lijepa za njega i tu zapravo počinje kompletna priča. Sljedeći roman koji ću vam predložiti je Božićna pjesma ili Božićna priča, ovisno o prijevodu Charlesa Dickensa. To je između ostalog jedna jako kratka knjiga, ali i jedna priča koja je nam je svima vrlo poznata. Mislim da imamo puno filmova i crtića posvećenih toj priči. Dakle mi pratimo glavnog um, junaka odnosno anti junaka Skruđa, koja je zapravo jedna velika um, škrtica i zlobnica u božićno doba. Po noći njega posjećuju tri duha, duh prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, koji ga vode na jedno putovanje na kojem Skruđ spoznaje sebe i svoj život. Sljedeća je zbirka kratkih priča Crni mačak Edgar Allan Poea. Um, on je zapravo vrlo moderan stil mu je vrlo vrlo um, jednostavan mislim također to su sve um, kratke priče meni su najdraže um, crni mačak krabulja crvene smrti i jama i njihalo mi um, imali smo to i za lektiru tako da su vam i u srednjoj dali neke smjernice možda na koji način to čitati ali u svakom slučaju sve je to vrlo um, jednostavno i priče su kratke pa mislim da je u tom smislu ne trebate imati nekakav strah, da to tako kažem, da uđete u Edgar Allena Poe njegova djela. Sljedeći roman o kojem ću govoriti je Terezra Ken Emila Zola, koji je između ostalog i prvi naturalistički roman gdje mi pratimo Terezra Ken koja se sa svojom tetkom i rođakom doselila u pariz i oni su um, siromašni svi žive zajedno njezin rođak je boležljiv dok je ona vrlo jedna strastvena i divlja mlada žena međutim njezina tetka dolazi do zaključka da bi bilo najbolje da se njih dvoje vjenčaju te se oni stvarno i vjenčaju ali terez naravno um, s time nije zadovoljna jer se njih dvoje karakterno apsolutno nikako ne odgovaraju taj život s njim joj ne odgovara. I on u jednom trenutku u kuću dovodi jednog prijatelja i Terez i on započinju ljubavnu aferu i zaključuju da im njezin suprug zapravo smeta te ga odlučuju ubiti. I od tuda se raspliče cijela jedna priča. Onda imamo Jane Eyre, pisateljice Charlotte Bronte. Ok, ovo je sad već jedan ovaj veći, veći komad, jedna a, malo dulja a, knjiga. Pratimo glavnu junakinju Jane Eyre koja odrasta kao siroće kod svoje tetke koje mrzite i onda ona šalje u internat i onda ona kasnije odlazi raditi kao guvernanta te se spetlja sa vlasnikom imanja. Međutim kada otkrije njegovu mračnu tajnu priča kreće u nekom drugom smjeru. Još jedan horor je svakako Drakula Brama Stokera. Glavna priča o vampirima isto je zapravo duboko u našoj popularnoj kulturi, tako da manje više svi um, znate priču. To je jedan epistolarni roman, što znači da mi priču pratimo um, kroz nekakve zapise, kroz dnevnike i kroz pisma koja silikovi međusobno šalju. Um, Jonathan Harker na početku odlazi kod grofa Drakule jer Grof Drakula želi riješiti papire kako bi se mogao doseliti u Englesku, a Jonathan Harker je pravnik. No, Jonathan Harker vrlo brzo shvati da je on zapravo zarobljen u dvorcu Grofa Drakule i počinju mu se pričinjati nekakve jezive stvari za koje on zapravo nije siguran pričinjaju li mu se ili ne, te on počne tražiti izlaz i način za bjeg. Kasnije se tu pojavljuje mnoštvo likova koje mi pratimo još i perspektive pratimo tu priču o grofu Drakuli koji uspjeva doći na englesko tlo te napada jednu od važnih junakinja ovog romana i pratimo taj neki junački podvig protiv vampira. Roman Veliki Gatsby F. Scotta Fitzgeralda jedan je koji ja jako volim, također isto vrlo popularan, vrlo poznat, jedna isto kratka priča, tako da nema nema straha u tom smislu. Kroz roman Veliki Gatsby vodi nas zapravo Nick Carraway koji je rođak Daisy Buchanan. On se doseljava u kuću pored Gatsbyjeve u kvart gdje živi takozvani New Money, odnosno gdje žive novi bogataši, a preko puta zaljeva živi Daisy Buchanan, Nikova rođakinja. Ona živi u tom kvartu gdje živi um, gdje žive ti stari bogataši koji su već godinama, generacijama bogati Gatsby, upoznaje Nika i otkriva da je on u rodu, dakle, se Daisy Buchanan, te ga tjera Um, da ih on ponovo um, spoji, odnosno da ih dovede u neku situaciju gdje će se oni naći zajedno. Jer su oni prije nego što je um, Gatsby otišao u prvi svjetski rat bili pari, bili su vrlo zaljubljeni. No zato što je Daisy na obitelj bila bogata, a Gatsby nije bio bogat, oni jednostavno nisu imali šansu da budu zajedno. Naravno, Daisy je u braku i ima kćer, a... Sam Gatsby je do tog svog bogatstva došao nekim a, mutnim a, putevima koji nama kao čitateljima kroz cijeli roman zapravo ostaju dosta nedorečeni. I konju nje ubijaju, zar ne, kratki roman Horasa McCoya bio mi je jedan od najdražih pročitanih romana u prošloj 2019. godini. U doba američke depresije postavljaju se plesni maratoni gdje parovi plešu danima, tjednima dok ne popadaju s nogu, zadnji par koji ostane stajati dobiva nagradu. Mi pratimo muškarca koji na početku romana ubija svoju plesnu partnericu, te se mi vraćamo u natrag i otkrivamo što se zapravo dogodilo, a knjige su odvojene na poglavlja čija su imena zapravo izgovaranje presude, tako da mi iz, od poglavlja do poglavlja zapravo otkrivamo tu presudu koja se njemu izriče dok istovremeno otkrivamo što se zašto i kako dogodilo ovo je um, jedan vrlo dirljiv roman o, o, o slobodi i o tome zapravo kako ljudi na neki način uživaju u tom reality, uživaju u gledanju um, tuđe a patnje kako se marketing može svugdje raditi to je zapravo jedan dosta Um, jako vrlo jednostavan, ali dubok um, roman i mislim da baš zato što je kratak snažno ističe svoju poantu i uh, jako bih voljela da pročitate ovaj roman čak ako volite klasike ili ne volite klasike, bojite ih se, ne bojite svakako vam predlažim knjigu I konju ubijaju zrnje. Gospodar Moha Williama Goldinga, jedan je roman um, koji se događa tokom nekog rata kada avion koji evakuira dječake pada na pusti otok. Pilot umre te jedini preživjeli budu dječaci od nekakvih 10 do 14 godina. Na tom otoku osim njih žive isključivo svinje, a dječaci žele uspostaviti nekakvu demokraciju i civilizaciju dok čekaju da ih se pronađe i spasi. Ralf, naš glavni unak, pronalazi veliku školjku te je ona na neki način simbol te demokracije. u neko drže školjku, ima pravo govoriti. Dječaci Ralfa izglasaju za vođu svog takozvanog plemena. Međutim, među dečkima koji su tamo je jedan zbor, Te, taj zbor nije zadovoljan što je Ralf proglašen vođom. Oni nisu za njega glasali, oni bi htjeli da vođa zbora bude glavni, tako da oni odmah od početka pokazuju nekakav otpor. Između ostalog, među dječacima je i jedan dečko kojeg zovu Pajcek i rugaju mu se, a on je najbolji Ralfov prijatelj. I među njima je također jedan dječak koji pati od epilepsije i koji razgovara sa odrezanom svinjskom glavom na štapu koju zove gospodar Muha. Naravno da dječaci um, koji žive sami, koji su u tom pubertetskom, predpubertetskom um, dijelu svog života nisu baš sposobni održavati nekakav privid civilizacije ili demokracije, tako da se kroz ovaj roman um, dogodi svašta, a sam kraj je vrlo um, zanimljiv i zanima me ako ste pročitali knjigu što ste vi od kraja um, zaključili. Roman o kojem sam odlučila uh, pričati, ali o kojem uvijek uh, pričam je Ljubav u doba kolere Gabriel, Gabriela Garcia Marqueza. Ova knjiga je izašla 1985. Um, tako da što se toga tiče je jedan vrlo, vrlo modern klasik. Ali... Um, već spada pod klasike, naravno zbog svog autora. Neću puno o tom romanu pričati jer uvijek puno o njemu pričam, ali svakako bih vam predložila da pročitate Ljubav do doba kolore, ako slučajno niste. Dama s kamelijama, roman sina Aleksandra Duma, narator najlazi na oglas o rasprodaji pokućstva i ostalih predmeta nakon smrti jedne gospođe. Kada on dolazi na tu rasprodaju, kupuje jednu knjigu u kojoj pronalazi posvetu. Narator upozna je Armanda Duvala koji je i napisao posvetu pokojnoj gospođi Margaret Gautier. Um, I on saznaje zapravo priču, odnosno što se dogodilo između njih dvoje. Gospođa Margarit Gautier bila je prostitutka, te je bila ljubavnica gospodina Armanda Duvala. Njih su dvoje zajedno otišli na selo, te je ona bila samo njegova ljubavnica jer je između ostalog dobila sušicu. A, međutim, on je kasnije otkrio da ona u gradu i dalje rasprodaje svoje stvari zato što mora pokriti svoje dugove, te su ih njezini financijski problemi razdvojili. Dr. Jekyll i Mr. Hyde, kratki roman pisa Roberta Louisa Stevensona, također je jedan um, horror horor koji mi zapravo u današnje vrijeme bi više mislim, smatrali nekakvim misterioznim kriminalističkim romanom. Također mi priču ne saznajemo iz perspektive glavnog aktera, već kroz odvjetnika Atersona koji dobiva oporuku doktora Jekla. Naravno, gradom kolaju priče o tom nekom strašnom čovjeku koji radi grozna dijela, a zove se gospodin Hyde. I u jednom trenutku Butler, doktora Jekla, dolazi kod našeg odvjetnika adresona i govori mu da se doktor zaključuje u svoj laboratoriji i ne izlazi već neko duže vrijeme, te ga moli za pomoć kako bi doktora jednostavno izbavili i otkrili što se događa. Odvjetnik naravno odlazi s Butlerom i u trenutku kada ulaze u laboratoriji, između ostalih stvari koje tamo pronađu, pronađu i jedno pismo u kojem dr. Jekyll objašnjava što je i zašto napravio. Te taj roman zapravo priča o toj... Um, priča kao o tom dvojakom uh, moralu viktorijanskog društva. Mislim da društvo uvijek um, se trudi ili glumi da je moralnije nego što to stvarno jest. Tako da svakako mislim da je taj roman i u današnje vrijeme vrlo, vrlo um, aktualan. Eto, dragi moji, nadam se da sam vam dala um, nekakve dobre ideje, dobre knjige za ulazak u čitanje klasika i klasične književnosti. Mislim da ako znate čitati, znate čitati klasike. Nema potrebe za nikakvim strahom. Uživat ćete u njima kao što uživate u bilo kojoj drugoj knjizi um, koja vam se sviđa. Naravno, neki će biti za vas, drugi neće. Ali, evo, nadam se da sam vam možda dala neke dobre smjernice za početak, tako da do sljedećeg puta čitajte i knjigajte se.